Povijest Vela Luke zapravo je povijest pomorstva. Po čitave obitelji živjeli su i radili na brodovima koji se zbog toga ovdje i nazivaju hraniteljima. Ipak, sadašnjost je jako daleko od slavne prošlosti, a kako sjećanje na more, brodogradnju i brodove ne bi u potpunosti iščezlo, pobrinula se inicijativa za promicanje pomorske baštine Vele Luke, koja ovdje želi otvoriti muzej pomorstva. Odborajeće ni škune, trijere, trabakule, galije, bracere i lanterne na vrhu od grote, od rogača, sedla za ogote. Vrati nam se, dobri barba Nedo, smijat ćeš se u kalima s nama. Od kateni pola luke fali, ko će činit brode i držala. Barba Nedo, odnosno Nedjeljko Gugić-Kotarac, svoju luci ostavio je više od 40 maketa brodova, koje godišnje pogleda više od 2000 posjetitelja. Danas mi u našem izložbenom prostoru možemo vidjeti i zbirku drvenih maketa brodova samoukog umjetnika Nedjeljka Gugića-Kotarca, pokojnog samoukog autora iz Vele Luke, koji je svome mjestu ostavio u trajno vlasništvo zbirku drvenih maketa brodova koje je izrađivao po raznim knjigama i po nacrtima. To su sve brodovi koji su rađeni u Veloj Luci. Izložbene makete nastavak su projekta koji je prije 3 godine pokrenula inicijativa za promicanje pomorske baštine Vele Luke. Izložbu Pomorstvo Vele Luke tijekom 10 dana pogledale 1500 posjetitelja. Iza izložbe smo počeli pripremati kalendare od tih 80 i nešto brodova što je Vela Luka imala u to doba, jer želimo doći do svih slika, fotografija koje možemo prezentirati ljudima koji su nas prihvatili rado baš radi toga da se naši mladi sjećaju toga što je bilo u Veloj Luci. Kad živiš na otoku, za cijeli život si povezan sa morom, sa otokom, sa brodovima i današnje stanovništvo možda nije toliko osviješteno koliko je to bitno. A u Luci se i dalje drže one da se živit ne mora, ali se ploviti mora. Plovi se otkad je luke, ali pisani zapisi postoje tek od 18. stoljeća i tad je počelo klasično pomorstvo. Lučani pamte 94 broda, uglavnom drvena, koji su prevozili drvo, ogrjev, vino, ulje i hranu s otoka na kopno i s kopna na otok. Nastavak pomorstva slijedi iza Drugog svjetskog rata. Jedan veliki dio tih brodova jedrenjaka i dalje plovi kao u privatnom sektoru, a formira se 56. godine obalna plovidba Vela Luka, koja nastavlja sa drvenim i željeznim brodovima, da bi 71. godine se promijenila ime u Dalmatinsku plovidbu. Nije mogla odoljiti tranziciji pretvorbi, nažalost ona je išla u stečaj. Povijest pomorstva moje obitelji datira negdje od prim početka Prvog svjetskog rata, što je možda najinteresantnije u ovoj mojoj priči. Dakle, moj pradida i moj dida i njegov brat su već prije Prvog svjetskog rata imali jedan mali brod nosivosti 10 tona. I što je sad za mene najbitnije u svemu ovemu, što se naša ta pomorska tradicija neprekidno održala sve do danas. Veloluški brodovi veliku su ulogu imali i u Drugom svjetskom ratu, a upravo je jedan od njih, imena Topčider, 2 dana prije Svetog Duje, iz Splita izvukao čitavu momčad Hajduka i odvoje na slobodni teritorij. Samo brodove pratila i brodogradnja koja je, ovdje su prvo brodogradilište otvoreno 31. godine, obitelj Marko koji je došla iz Malog Lošinja. Vela Luka danas se tiče pomorstva nije na nekom velikom i ne može se usporediti sa prije što je bila. Ima sad nešto koji su se opredijelili za turizam, par brodova, dosta ima ribarskih brodova, i ovi trgovački koji su bili, koji su radili za otoke po cijeloj Dalmaciji i dalje, a kad su došli trajekti to je stalo i onda je počelo propadati. Upravo zato članovi inicijative sve rade kako bi ostvarili svoju najveću želju, muzej pomorstva. Problema je puno, ali najveći je pitanje prostora. Pa ako mislite imati jedan muzej, morate imati neku, to mora da bude stalna postava, tako znači morate imati
jedan kvalitetan prostor. Da se na tome intenzivno radi, da projekt nije stao 2016. godine, nego da je i danas u jednom intenzivnom procesu prikupljanja. Nakon toliko uloženog truda i vremena svakog člana inicijative i muzej bi mogao vrlo brzo otvoriti svoja vrata. Brodogradilište Greben dobio je novog vlasnika, a zbog turizma i ribarstva i brodovi se polako vraćaju u Velolušku valu. Pomorska priča Vele Luke polako piše neke nove stranice.